Dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu epizodu našeg podcasta. Danas se bavimo temom siromaštva i socijalne isključenosti, a naša današnja gošća je Barbara. Barbara, dobrodošla. Hvala vam na pozivu. Za početak, možeš li nam objasniti što je to siromaštvo? Znači, siromaštvo definiramo kao oskudica materijalnih ili novčanih sredstava. Znači, osoba koja nema dovoljno novčanih sredstava ne može si priuštiti one osnovne životne potrebe, a životni uvjeti ih isključuju iz nekog normalnog i aktivnog sudjelovanja u društvu. A kako se siromaštvo može očitovati? Znači, siromaštvo možemo očitovati na više različitih načina. Tu može biti neuhranjenost, loše zdravstveno stanje, nedostatak hrane, može biti nemogućnost pristupa obrazovanju i samim tim osnovnim temeljnim uslugama. Hvala ti na pojašnjenju, Barbara. A što bi onda bila socijalna isključenost? Socijalna isključenost podrazumijeva više od nedostatka novaca ili materijalnih dobara, pa osim ekonomske tu obuhvaća političku, socijalnu i kulturnu isključenost i ona može trajati na duži vremenski period. Dakle, siromaštvo je samo jedan od mogućih razloga socijalne isključenosti. Upravo tako. Hvala ti na pojašnjenju, Barbara. A koji su to faktori koji najviše utječu na socijalnu isključenost? Znači, socijalna isključenost je niz međusobno povezanih faktora. To uključuje regionalnu nejednakost, nezaposlenost, slabost, stručnost ili socijalne vještine, nizak dohodak, loše stambene uvjete, pripadnost manjinskoj skupini ili slično, ali obuhvaća i mogućnost pojedinca pristupanju javnim službama i sudjelovanju u životu zajednice. A kako se Hrvatski crveni križ uklapa u ovu priču? Hrvatski crveni križ putem svojih socijalnih programa pruža pomoć socijalno ugroženim osobama. Neki od tih su beskućnici, osobe s invaliditetom, starije i nemoćne osobe. Možeš li nam dati neki primjer tih socijalnih programa? Znači, neki od primjera su nam pomoć u kući, klubovi za starije i nemoćne, posudionica medicinskih i ortopedskih pomagala i prihvatilišta za beskućnike. I za kraj, možeš li nam reći koje su to specifične ranjive skupine koje su najčešće pogođene problemom siromaštva i socijalne isključenosti? Znači, ranjive skupine uključuju djecu i mlade, starije i nemoćne osobe, osobe s invaliditetom, dugotrajno nezaposlene osobe, beskućnike, djecu bez roditeljske skrbi, migrante i izbjeglice, te mnoge druge. Dragi gledatelji, stigli smo do kraja epizode o siromaštvu i socijalnoj isključenosti. A Barbara, tebi se zahvaljujemo na sudjelovanju. Hvala vam na pozivu.